U studiju smo s našom drugom gošćom. Danas nakon institucije, što je naravno Gradska knjižnica Zadar, krećemo u još jednu vrhunsku gradsku instituciju. To je naše sveučilište u Zadru koje slavi i obilježava svoj dan. S nama u studiju izvanredna profesorica doktorica Lena Mirošević, prorektorica za organizaciju, morat ću pročitati, predugo imate naslov, ljudske resurse i izdavaštvo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, evo, lijepi pozdrav vama i svim našim gledateljima. Hvala vam lijepa. Danas se započinje obilježavanje dana sveučilišta bogatim programom koji traje do 27. ožujka sa središnjom proslavom 25. jel 3. A danas sve započinje u podne. Točno u podne. Tako je. Evo, kako ste i rekli, ulazimo u taj tjedan, odnosno u dane obilježavanja dana sveučilišta i počinje program današnjim danom u ponedjeljak u znanstvenoj knjižnici, gdje ćemo imati jedno predavanje i ujedno i izložbu, a riječ je o predavanju našega kolege profesora Ante Bralića sa Odjela za povijesti. To je dakle prikaz i predavanje o kompleksu ženskog odgajališta Svetog Dimitrija u Zadru. Malo ćemo se vratiti u povijest. Tako je. Na današnjoj lokaciji, ono što mi popularno zovemo stari kampus, to je bila jezgra tog ženskog odgajališta ili liceja, sa još nekoliko sastavnica, dakle sa perivojem koji je isto bio dio tog kompleksa, dio je bio i gdje je današnja zgrada DHM-a. Nažalost, on je u Drugom svjetskom ratu uništen, tako da se nije mogao izvorno obnoviti kao što imamo ovaj situaciju s ovom našom predivnom zgradom na obali i sa kapelom Svetog Dimitrija, kao također sastavnicom tog kompleksa. Evo, pozivam naravno sve naše gledatelje da dođu u podne, jer će svakako biti vrlo interesantno predavanje o toj povijesti obrazovanja u gradu Zadru, koja naravno nije počela početkom 20. stoljeća. Tada je taj kompleks izgrađen, jeli? Ali imamo i upravo i u sklopu naših dana još nešto malo više o daljnjoj prošlosti obrazovanja, odnosno visokog školstva u Zadru. Naravno, moramo spomenuti naše Dominikance, ali njihovo učilište također, koje je završilo zapravo Napoleonovim dolaskom u Zadar, koje je tada i ukinuo. I naravno, nemojmo zaboraviti ukidanje Dubrovačke republike istih dana, da tako kažem, iste godine. Tako je. Evo, to je na središnjem danu, sad kad ste konkretno spomenuli, naše generalno učilište, dakle središnji događaj sa svečanom sjednicom, tada će biti u sklopu te svečane sjednice naravno i izložba u predvorju svečane dvorane, gdje će se upravo prikazati ovo što ste rekli, nekoliko primjera koliko smo uspjeli ih prirediti za izložbu, dakle lektorskih, bakalaureatskih i doktorskih diploma te pratećih dokumenata sveučilišta u Zadru. Zašto ističem tu izložbu? Jer tada će izići i knjiga koja nešto više govori o tim najstarijim diplomama i svim tim pratećim dokumentima. Dakle, autor knjige je Stjepan Krasić, a urednik je naš profesor Don Zdenko Dundović, gdje na jedan jako interesantan način ponovno pričamo o toj priči o najstarijem našem sveučilištu, jer generalno učilište je zapravo današnje, nekako bi termin bio sveučilište. Dakle, zašto i kako je došlo do upravo nastanka osnivanja sveučilišta upravo u gradu Zadru. Potom u knjizi ovako na interesantan način možemo i neke zanimljivosti naći, primjerice prvi strani student koji je ikada došao na hrvatsko tlo, Fra Bonaventura. I tako jako ima zanimljivih detalja upravo iz života tog našeg učilišta. Svakako tu je, barem nama za sada, najstarija doktorska diploma izdana, odnosno dodijeljena na hrvatskom tlu upravo
iz tog, u sklopu tog sveučilišta. Drugi dio knjige je zapravo i prikaz svih tih najstarijih diploma, koliko su barem nama za sada poznate. I jedan dio, kao što sam rekla, će biti u predvorju svećane dvorane, gdje će se moći i pogledati. To nam i je cilj, osim ovih naših događanja, gdje imamo nekakva predavanja, da je veći dio svega toga onda popraćen i tiskanim izdanjem, nekako građanima, javnosti, evo, na dar i to tiskano izdanje, da nije samo onaj događaj koji je kroz predavanje, nego da imamo i nešto trajno kao što je knjiga. Trajno, konkretno, znači što tako, se može uzeti u ruku, prelistati i naravno pročitati. Znači sveučilište koje nam je već i poznato i znano po izdavaštvu priprema i nešto znači za svoj dan. Upravo je ta knjiga, uz naravno ostale koje ćemo imati priliku čuti i za druge knjige koje će biti predstavljene, upravo je ta knjiga o našim najstarijim diplomama, odnosno o generalnom učilištu, nekako središnja knjiga kojom evo želimo još jednom istaknuti. Možda ne samo da je to prvo sveučilište u Zadru bilo na kao prvo, nekako uvijek ono volimo svi mi istaknuti naravno, što je prvo. To je bitno, naravno. Ali ono što ste na početku rekli, još veća važnost je u tom kontinuitetu do dolaska Francuza, to trajanje visokog učilišta sa pravom dodjele doktorata, što mislim da je izuzetno, izuzetno važno. Ne samo za grad Zadar, nego naravno. I za cijelu Hrvatsku i Evropu, naravno. I Evropu, jer tada je to učilište, to sveučilište Zadarsko bilo uz bok s jednim pariškim sveučilištem, što mislim da je ovako izuzetno bitno i važno i lijepo za grad Zadar i za Hrvatsku. Da, sigurno. Što se samog programa tiče, spomenimo malo i znači što se sve zbiva tijekom ovih dana. Što se sve zbiva? Dakle, krećemo danas od podne i onda gotovo svaki dan imamo jedan događaj, mada bi ja istakla da tijekom cijele godine na sveučilištu je vrlo, vrlo živo i gotovo to nema sigurno dana da se nešto ne događa. Evo, dani mozga su uvijek ili je nešto. Psihologija, dani kroatistike, uvijek se, neki rekli bi danas mladi, nekakav moving, jel? Tako, uvijek je nešto. Ako nije predavanje, onda je nekakav znanstveni skup, stručni skup, dakle, aktivnosti doista nedostaje. To je lijepo i tako treba biti na sveučilištu. Evo, rekli smo o danas u srijedu, imamo još jedno predstavljanje Velike geografije Hrvatske 2. Riječ je o monografiji, dakle radi se od 7 knjiga koje priređuje naš profesor Damir Magaš. A u srijedu bi predstavili knjigu 2, to je Fizička geografija Hrvatske, evo, koja je okupila kroz više autora taj jedan prirodno i prikazala kroz te radove prirodnu geografsku osnovu razvoja Hrvatske, što je također vrlo bitno jer kroz tih svih 7 knjiga u konačnici kad budu publicirane dobit ćemo jedno cjelovito izdanje o našem prostoru i naravno i svim onim sastavnicama koje čine taj prostor, stanovništvo, kultura, administrativno uređenje i tako dalje. To je lijepo čuti. Što se nakon toga događa? Što možemo očekivati još? Četvrtak je ponovno predavanje, brendiranje kulturom glagoljica. Evo malo opet imamo. Ne smijemo ni glagoljicu zaboraviti. Slijeda onda najsvećaniji dane. Dakle, petak, dodjela nagrada rektora sveučilišta u Zadru studentima i djelatnicima. To je uvijek ovako posebno. Svečano kad se vrijednim našim djelatnicima i studentima dodjeljuju nagrade. Potom je subota svečana promocija doktora znanosti i specijalista i onda je ponedjeljak ovaj središnji događaj, dakle sa svečanom sjednicom i sa izložbom. Da. Evo, možda bi napomenula da izložba će dulje biti otvorena u predvorju. Moće se duže vremena razgledati. Tako je, tako. Uz knjigu, naravno, bit će i izložba prisutna.
Utorak 26. ožujka, kako smo nazvali taj dan, Sveučilište gradu Zadru na dar sa prigodnim svečanim koncertom u kapeli Svetog Dimitrija. Evo još jednom na sva ova događanja, posebno utorak, pozivam naše gledatelje. I zadnji dan ili nekako kraj tih svečanosti u srijedu 27. ožujka smo u Gospiću sa našim obilježavanjem. Vidjeli ste da smo nekako pokušali kroz ovaj program uklopiti i povijest i tradiciju, pa bi evo nekako završili 5 dana sa budućnošću, sa našom djecom. Zašto to kažem? Jer će u Gospiću, koja je naravno tamo se nalazi i naš odjel i sastavnica sveučilišta, biti predstavljanje slikovnice Mirisi i okusi geografskih otkrića. Dakle, riječ je o jednom slikovnici koja je nastala kao dio radionice koju je vodila naša profesorica Jadranka Brkić-Vejmelka sa svojim studentima u jednoj osnovnoj školi. Iz toga su proizašli ti radovi, kasnije okupljeni u slikovnicu. Krasno. Slikovnica, evo možda, govori o mirisima i okusima velikih geografskih otkrića, ali zapravo njena simbolika je da osim onih klasičnih velikih geografskih otkrića, svako dijete može u svom životu, dakle kroz čitanje slikovnice, imati neko svoje otkriće. I to bi bio ovako jedan presjek, ukratko, o svim našim događajima i nekako taj mozaik i tradicije i budućnosti. Da. Spomenuo bi, naravno, već spominjete Gospić, ali također u programu sudjeluje njihov već poznati zbor Velebitska Degenija. Tako je, utorak, kada je taj veliki svečani koncert u kapeli Svetog Dimitrija i oni su sudionici, pa evo. Da. Znači, na jednom dobrom dijelu ovih zbivanja moće naša javnost se uključiti, naši sugrađani doći posjetiti, jer kao što je i ovaj koncert, primjerice. Tako je, tako. Svi ovi događaji koji smo istaknuli su otvoreni za javnost, osobito predstavljanja knjiga, počevši danas u podne u znanstvenoj knjižnici preko svih ovih koje smo evo ovdje nekako istakli. I mislimo da ima za svakoga po nešto i da će biti vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo. Rekla sam da se naša događanja, da je svakodnevno, mi smo veliko sveučilište, dakle 27 odjela, nekoliko centara. Počelo se s Filozofskim fakultetom, oprostite, na prekidu sa 6. Tako je. 6 osnovnih, danas 27. Da, to je ona naša jezgra i bez obzira što nas je sada 27 sa nekoliko centara i imamo tu jednu lijepu humanističku jezgru iz koje se krenulo, na čijim temeljima možemo dalje razvijati sveučilište. Naravno, kako se sveučilište i potrebe društva kako su nastale, tako se i sveučilište širilo, krećući nekako polako u neka druga područja, jeli, i prema tom STEM području. Možda je to ovako i u prostoru vidljivo iz te zgrade filozofskog, odnosno starog kampusa na obali. Idemo polako, evo, kroz SEP zgradu, kako je mi popularno zovemo, odnosno zgrada stare tehničke škole, prema novom kampusu i onda dalje prema Višnjiku, tako da imamo tu nekakvo prostorno protezanje, širenje i prema Gospiću i na sve druge lokacije. Kako su odjeli, kako je sveučilište raslo, naravno ono je raslo i sa svojim nastavničkim kapacitetima. Da. I prostorima. Ja bih rekao, i sve više se otvaralo prema javnosti također. Jer ne samo kroz studente, nego i kroz razno razne programe, kroz predstavljanje, primjerice, samih znanstvenika i profesora. Tako da možemo spomenuti, znači, na srijedom u sridu jedno zanimljivo predstavljanje znanstvenika koje također prenosi i naša Dijadora televizija. Da, to je ovako nešto novo s čim smo krenuli svake zadnje srijede u mjesecu, gdje želimo predstaviti naše znanstvenike. Opet je to jedan mali pomak, dakle, znanstvenici, oni imaju
vidjeli smo kroz predstavljanja svojih dijela ili kroz nekakva izlaganja su vidljivi ili kroz publiciranje svojih radova. Mi smo htjeli na nekako malo približiti te znanstvenike u jednom ovako ugodnom, neformalnom ambijentu, nešto evo kao što smo mi sada ovdje, gdje oni pričaju. Zato se ta događanja i jesu u našem novom studentskom domu, takozvanom dnevnom boravku, gdje naši znanstvenici onda kroz razgovor pokušavaju prikazati ta svoja istraživanja, svoje znanstvene doprinose. Da. Što nam slijedi iduće, znači predavanje, ako se ne varam, možemo to i najaviti, znači profesorice doktorice Maša Surić. Tako je, evo imali smo, ovo je treće predavanje, bila je kolegica naša profesorica Irena Burić sa odjela za psihologiju, potom je bio kolega sa arheologije, evo sad slijedi kolegica sa geografije, profesorica Maša Surić, ovu srijedu, pa pozivam sve naše gledatelje da nam svakako se priključe, da dođu. Ona će predstaviti svoja znanstvena istraživanja, odnosno kao znanstvenica, čime se to bavi. Ona se dakle bavi proučavanjem izdizanja morske razine. Vrlo interesantna tema, govorit će o svojim metodama, analizama i mislim da će biti svakako interesantno. Da, to vjerujem, a naravno to će se moći vidjeti naknada, jel, snimka na Dijadora televiziji. Tako je. Da. Tako da dupla dobiti, ja kažem. Jel? Tako je. Vi ste bili nekad i studentica ovog temeljnog našeg filozofskog fakulteta. Jeste li tad mogli zamisliti da ćete ući, jel, možemo reći, kao članica postati uprave sveučilišta, prorektorica? Jesam, naravno da nisam mogla. Kao i svaki student, kad dođete u novi grad, a meni je Zadar tada prvi susret sa gradom je bio naravno dolazak na prijemni, i kao svaki student imate onu jednu osnovnu želju, a to je evo samo da prođem taj prijemni, poslije će biti lako. Poslije vam je druga želja da prođete tu prvu godinu i tako. Da, svi mi takve nekakve ciljeve smo postavili u tim danima. Prije smo se dotakli, kako je to, ne znam točno koliko je tih 90-ih godina bilo, tada su to bili odsjeci, 15-16 moguće tada. Danas je to evo 27. Da, sa rastom dakle svih tih naših aktivnosti, mi imamo gotovo 700 zaposlenih, od toga gotovo 500 nastavnika, dakle tog akademskog osoblja. Dakle, riječ je doista ovako jednoj velikoj instituciji. Da, pa samo recimo najveći odjel. Danas čini mi se odjel za ekonomiju koji broji više od 500 studenata. Da, da. Neki da, to je ono, to su ovi naši novi izazovi s kojima se susrećemo i na koje moramo odgovoriti, a to je broj studenata. Znamo svi zbog nataliteta u Hrvatskoj kakva je situacija, ali evo, ja nekako i u tome vidim našu priliku. Naravno da će biti potrebno revidirati određene studijske programe, ali mislim da je to, koliko god izgledalo ovako sada, taj manjak studenata, da je to i neka nova prilika, osobito u smjeru poboljšanja kvalitete, okretanja tim studentima, rada sa studentima, možda onaj veći izlazak iz onog klasičnog predavaoničkog tipa, timski rad u grupama, izlazak na terene. Evo mi sveučilište u Zadru ima preko 300 nastavnih baza gdje naši studenti odlaze na praksu, dakle od velikih ustanova, odnosno od bolnice, škola, gdje raznih privatnih firmi, gdje se odvija ta praksa. I mislim koja je izuzetno bitna, znači teoriju povezati sa praksom, znači da ta djeca, da tako kažem, mladi ljudi, jel, da kad i završe sve učilište, fakultet, jel, svoj studij, da znači mogu odmah na tržištu rada se snaći. Tako. I to odmah i to što bolje.
Da. I upravo su te nastavne baze bitne osluškivati te potrebe tržišta, koja su to znanja i vještine koja trebaju našim studentima. Evo, konkretno ja mogu reći iz iskustva sa našim studentima geografije primjerice, njima u razgovoru i anketama, dakle kad završe, njima ne nedostaje činjeničnog znanja. Znači oni toga jako dobro imaju i usvoje. Više im nedostaje zapravo kako se prezentirati poslodavcu. Kako prikazati, odnosno istaknuti sva znanja i vještine koje su stekli. Evo. I to su sve nekakvi elementi na kojima ćemo mi u budućnosti i zasigurno hoćemo raditi i što profilira onda u konačnici tog mladog čovjeka za tržište rada i za budućnost. Ali isto tako svi znamo da tu ne prestaje ta naobrazba, usavršavanje, nego da je ona, nazovimo tako, cijelo životna. No, permanentna edukacija danas sve tako više dolazi do izražaja. I tu je opet uloga sveučilišta koje će kroz mikrokvalifikacije i nekakve takve programe biti i podrška tim našim nekadašnjim ili budućim studentima. Tako je, a misli se i na neke nove studije. Primjerice, znamo da u Hrvatskoj je izuzetno velik deficit logopeda. Primjerice, priča se znači o mogućem otvaranju, znači odjela za logopedsku Radi se na tome. Svakako smo svjesni mi nedostatka takvih stručnjaka. Pa evo, tragom toga su i u veliko pripreme za otvaranje tog studija na našem sveučilištu, ali naravno i nekih drugih. Jasno. Ići će se u tom smjeru, kažem. U korak s vremenom. Tako da, uz postojeće, sa nekakvim revizijama, možda s usklađivanjima prema potrebama tržišta, uz otvaranje novih studija. Evo, bez obzira, procedure su naravno složene i taj birokratski dio, ali i da nisu, svakako treba dobro promisliti evo, prije nego li krenemo u te nekakve nove smjerove. Ali svakako se radi na tome. Naši nastavnici su svjesni promjena, spremni su na promjene, tako da vrlo brzo će se to i vidjeti. Da, budućnost je već tu. Da. Hvala vam lijepa na ovim zanimljivim informacijama. Hvala lijepa na iznošenju ovog bogatog programa koji će se odigravati svih ovih dana. I naravno čestitam dan sveučilišta vama i svim djelatnicima i studentima naravno našeg sveučilišta u Zadru. Dobro, hvala vam lijepa, hvala lijepa na pozivu. Ja evo još jednom pozivam sve naše gledatelje na sva ova događanja koja imamo ovih dana. Eto, hvala lijepa. Još jedan puta, dragi gledatelji, sad sa našeg prekrasnog sveučilišta i dana sveučilišta koji počinje danas obilježavanje, počinje danas u podne. Krećemo malo na gospodarstvo, na gospodarsku komoru, znači razgovor vezan uz sajam poslova, naravno sve u suradnji također i sa Zadarskom županijom.